škola mora da bude mjesto disperzije znanja, obrazovne sigurnosti, mjesto gdje sistem pokazuje svoju dobru povezanost svih njenih podsistema i gdje nema mjesta za neusaglašenosti, gdje se prevazilaze individualne razlike za bolje društvo koje se gradi. Očekivanja su krupna i od roditelja i od učenika, a naš veliki cilj i preduslov za zdravo društvo i efikasno učenje jeste osjećaj pripadanja školi, svih nas. Korak smo ispred standarda, dajući primjer kojim treba ići i kada se takmičimo i kada uvodimo pravila o odlaganju telefona tokom nastave i kada osvajamo stipendije na najelitnijim srednjim školama i univerzitetima. Misija ove škole i nastavnika jeste rad na sebi. Svaka od tvojih strana divi se sebi u drugima. Kojoj daje prednost? Onoj koja dodiruje ili onoj preko puta? Ali zaboravila sam uglove, tamo gdje se spoljašnjost ljuti, toliko da ti izbriše sumnje što se ponovo rađaju. Mašine služe ljudima, a ljudi služe djeci. Djeca služe telefonima. Ovo je vijek apsolutne dječije nadmoći. Više ni ne postoji sukob generacija. Roditelji su poraženi. Djeci služe svi roditelji. Znači, sve države. Ovo je dječje čovječanstvo. A sve su crkve zastarjele. Ko ima dite, ima Boga direktno u svojoj kući. Roditelji vjeruju u svoga Boga. Služe mu. Prima se sebe na žrtvu. Žrtve su i mama i tata, i deda i baba. A djetetu je, dok se žrtvuju, sve jedno kojim će se redom žrtvovati. Misao da na mladima svijet ostaje, vulgarno je tačno. Današnjoj djeci pripada sadašnjost, nekoj drugoj djeci pripada budućnost, a roditeljima, njima prostaje samo teška prošlost, kojem to jest i to imao.